Što vi mislite da će vam biti najveći izazov po preuzimanju budućnosti? Ogromani resor i sami premijer jučer istaknuo, tri odbora se moraju sastati da ispituju ministra rada, mirovinskog sustava, socijale, obitelji i tako dalje. Najveći izazov bit će mi primati moje kolege, znajući što sam ja činio u tom ministarstvu kao gradonačelnik, tražio raspisivanje natječaja, osiguranje financijskih sredstava za čitav niz projekata u socijalnoj komponenti. Prema tome, znam što smo mi to tražili, vjerujem da ćemo te rokove skraćivati. Vidjeli ste u četvrtak odluku vlade, dakle projekt koji čitavu Hrvatsku zanima, jest projekt Zaželi, bili su limitirani na rok od godinu dana. Teško je u lokalnoj sredini kada imate situaciju da zapošljavate desetke dugo nezapošljivih žena, a one pružaju socijalnu uslugu pomoći u kući za, dakle, stotine sugrađana koji su u potrebi i onda jedan put to prestane. Vlada je zato tu promptno reagirala i mi već idući tjedan možemo očekivati dakle, predstavljanje poziva, pa onda evo, u tom smislu dakle, vidim ono što je potreba na terenu. Idete li na proslavu 1. srpnja kao ministar ove godine nakon dvije godine COVID krize ove godine prvi koji se organizira, ako idete gdje? Idem svakako, dakle 1. svibnja, znate da mi u Zapadnoj Slavoniji obilježavamo i obljetnicu vojno-redarstvene operacije Bljesak, bit ću tamo u Okučanima koji su susjed moj Novskoj, obilježiti program u Novskoj, a onda se pridružiti dakle i predstavnicima sindikata s kojima sam evo danas imao priliku popiti kavu netom prije sazivanja sabora na glasovanju u 12 sati. Gospodine Piletić, kritika niz je bilo na račun vaše spremnosti za ovaj resurs, održavina, vaše obrazovanje i dosadašnje iskustvo na razini lokalne samouprave. Bojite li se štrajkova, bojite li se urušavanja mirovinskog sustava, bojite li se svega onoga što je nagomilano u sustavu socijalne skrbi danas na svim nastavnicama upozorenje da država naprosto nema dovoljno kapaciteta za djecu koje su životi ugroženi u njihovim obiteljima. To je tema sastanka u ponedjeljak odmah prvog radnog dana. Bojite li se štrajkova? Pa ne bojim se štrajkova, dakle. Da se bojim, ne bi se prihvatio ove odgovornosti. Strah u meni osobno, dakle, postoji. Niti jednom poslu ne pristupam olakotno, zbog toga sam svo ovo vrijeme imao povjerenje građana s kojima živim i koji su mi godinama dali podršku. Samo jedno konkretno pitanje iz resora rada. Dok ste bili gradonačelnik, značajna industrija za vaš grad je u zadnje vrijeme postala IT industrija. Istovremeno zadnjih mjeseci gledamo, neću reći progon, ali ajde recimo poseban fokus financijskog, Ministarstvo financija i porezne uprave na takozvanim paušalnim obrtima koje vrlo često koriste upravo IT-evci radeći u tom sektoru. Hoćete li razgovarati s ministrom Marićem o tome? Hoćete li tražiti način kako da se možda stvori još povoljnije okruženje za zapošljavanje mladih inženjera, elektrotehnike, programera i tako dalje u Hrvatskoj? Da bi se možda malo lakša život, a ne da budu posebna meta Ministarstva financija zbog načina na koji se obračunava porez. Da, svakako da ću s ministrom Marićem kao osobom koja kreira proračun Vlade Republike Hrvatske komunicirati oko toga. Međutim, ja tu imam dakle, iskustva upravo s ljudima koji su osnivali svoje vlastite start-upove u ovome sektoru, vrlo pozitivnih, upravo zahvaljujući mjerama samozapošljavanja koje Hrvatski zavod zapošljavanje i omogućio da se upravo mladi informatičari, programeri, dizajneri zapošljavaju u kreativnoj industriji i ponude svoje proizvode diljem svijeta. Samo u Novskoj, dakle više od 50% takvih start-upova osnovno na razini Republike Hrvatske i kada ja dobivam informacije od njih, to su impresivni rezultati i po pitanju prodaje njihovih proizvoda diljem svijeta, pa tako da vezano dakle, uz taj sektor, mislim da je ovo bila iznimno dobra mjera da se taj kreativni sektor oživi i da priliku da mladi ljudi se okušaju u kreativnom industriji. Još jedan kruži konflikt vas čeka, ako ne prije, vjerojatno na jesen. Vlada je prije dva dana prihvatila makroekonomske projekcije koje između ostalog uključuju rast inflacije na 7,8%. Među najugroženijim skupinama će biti umirovljenici. Indeksacija mirovine se dogodila, međutim, to prilično jasno neće biti dovoljno jer znamo da svoje mirovine troše uglavnom na energente i na hranu koji će biti najviše pogođeni inflacijom. Kako ćete pomoći umirovljenicima, a jasno da će im trajati pomoć u drugoj polovici godine? S
saslušat ćemo njihove prijedloge, sjest sa ministrom financija i vidjeti što mi možemo iz proračuna izdvojiti za njih. Kao što je sve do sada vlada učinila po pitanju bilo kojeg sektora, pa tako i drugih. Će li biti novac za to? To ćemo vidjeti sa ministrom financija. Može biti.